Again. Ja sam Stjepan Lončar, imam 25 godina i novi sam igrač Kojtrika. Prije sam igrao, došao sam iz Ferencvaroša i naravno igrao sam i za nacionalni tim za Bosnu i Hercegovinu. Ja sam centralni vezni, igram poziciju broj 6 i broj 8. Igram kao box to box sa svojom snagom i brzinom što posjedujem, naravno i poznajem trenera Adnana Ćustovića, bio je pomoćnik Bajeviću u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, tu smo se upoznali i znam njegov način rada, tako da evo veseli me njegova taktika i način rada sa igračima, tako da evo mislim da ćemo napraviti dobar rezultat ovdje. Znam ali da je nešto na kratko može da se mislimo, brate, ti si super star sada. Pa naravno da je predivan osjećaj otići u jedan klub gdje imaš igrače sa Balkana, gdje poznaješ i gdje je isti jezik, naravno da gdje smo istog mentaliteta, dečki su me super prihvatili, upoznali sa ostatkom tima u stafu i u slačionici sa ekipom i sigurno sigurno da ćemo biti prijatelji van terena, ne samo na terenu, tako da ovo, stvarno mogu reći da su super dečki. First training, ready? Let's go on. Yes, I'm ready. Let's go on first training. Pa vidim da je ekipa super i da je liga odlična, zahtjevna i cilj nam je da ostavimo što bolji rezultat i naravno, kao što sam već rekao, da izađemo u Europu, da li preko kupa, da li preko play-offa.